Dobar dan i dobrodošli u video lekciju Povijest hrvatskog jezika u 20. stoljeću koja je namijenjena učenicima 8. razreda. Danas ćemo promišljati o promjenama koje je hrvatski jezik doživio u 20. stoljeću. To je razdoblje u kojem je jezik doživio i velike i brojne promjene usred različitih društvenih, ali i političkih okolnosti. Stoga ćemo pokušati objasniti utjecaj različitih dokumenata, ali i normativne literature kao što su gramatike i pravopisi na formiranje jezika toga vremena. Za aktivno sudjelovanje u današnjoj lekciji bit će vam potrebni olovka, papir i računalo ili tablet s pristupom internetu. Tijekom lekcije postavljat ću vam pitanja i zadatke na koje ćete davati svoja rješenja. Kako bi vaše sudjelovanje u video lekciji bilo što uspješnije, kada vam postavim pitanje, zaustavite video zapis, razmislite o pitanju, zapišite ga i dajte odgovor na njega, a potom nastavite s praćenjem lekcije. Iskustvo nas uči da je u životu za razumijevanje sadašnjosti neophodno poznavanje prošlosti. Tako je i s jezikom. Da bismo razumjeli njegovu sadašnjost, da bismo razumjeli normu koja propisuje standardni jezik koji sada učimo u školi i koristimo u službenoj komunikaciji, neophodno je poznavati jezičnu povijest i vidjeti na koji način je dolazilo do svih promjena u jeziku i na koji način se oblikovala norma koja je sada propisana. Stoga predlažem da prije nego li se upoznamo s poviješću hrvatskog jezika u 20. stoljeću, prisjetimo se povijesti hrvatskog jezika do 20. stoljeća. Razmislite o tome kojim su se jezicima i pismima Hrvati koristili došavši na ovo područje u srednjem vijeku. Razmislite kako su to drugi jezici utjecali na razvoj hrvatskog jezika i koji su to bili jezici s kojima su Hrvati bili u dodiru, a utjecali su i na njihov jezik. Zaustavite video zapis i prisjetite se kad je započela standardizacija hrvatskog jezika i je li on uvijek bio službeni jezik u svim državama u kojima su živjeli Hrvati. Dolaskom na prostore koje i danas nastanjuju u srednjem vijeku, Hrvati su primili kršćanstvo, a primanjem kršćanstva Hrvati su zapravo primili i jezike i pisma kojima su se nastavili koristiti i dalje kroz svoju jezičnu povijest. Tako proces pokrštavanja nije bio samo proces primanja nove vjere i ostavljanja starih poganskih običaja. On je bio puno više od toga. On je bio proces opismenjavanja. Hrvati su se u srednjem vijeku koristili trima jezicima i trima pismima. Staroslavenski jezik bio je jezik bogoslužja, jezik svetih knjiga, kao i latinski jezik koji je uz to imao i namjenu služenja hrvatskim vladarima. Da bi primili svetu Božju riječ, Hrvati su ju morali razumjeti, stoga su ju slavenski misionari donijeli na staroslavenskom jeziku, jezik koji je bio blizak tadašnjemu puku. Zato je bilo potrebno i razviti i pisma kojima se mogao obilježiti taj jezik. To su bile glagoljica i ćirilica. One su poznavale znakove kojima su se mogli bilježiti slavenski glasovi koji se nisu mogli bilježiti latinicom. Zato brojni hrvatski spomenici nisu pisani samo latinicom, nego i glagoljicom, ali i hrvatskom ćirilicom. Tijekom višestoljetne povijesti, hrvatski jezik mijenjao se pod utjecajem različitih političkih i društvenih okolnosti. Razvijao se u tri narječja, u štokavskom, čakavskom i kajkavskom, ovisno o tome koje su geografsko područje nastanjivali njegovi govornici. Osim toga, moramo imati na umu da su na njega utjecali i drugi jezici s kojima je bio u dodiru. Budući da su do početka 20. stoljeća Hrvati živjeli pod mađarskom i austrijskom krunom,
Oni su primali kulturu naroda s kojima su živjeli, a sve to se zrcalilo i u samome jeziku. Osim toga, velik utjecaj na hrvatski jezik imao je i turski jezik zbog Osmanskog carstva koji je svojim ratovima i osvajanjima prijetilo hrvatskom kontinentalnom dijelu, ali i talijanski jezik zbog blizine naših primorskih i dalmatinskih gradova samo Italiji. U 19. stoljeću, kada se stvaraju moderne nacije, jača i svijest Hrvata o nacionalnom identitetu, pa tako i sama potreba da se stvori jedan jedinstven zajednički hrvatski jezik sa zajedničkim standardom. Namjera je bila stvoriti normu koja će biti zajednička svim govornicima hrvatskog jezika koji su dotada govorili kajkavskim, štokavskim ili čakavskim. Tako nastaje Gajeva kratka osnova horvatsko-slavenskog pravopisanja i Babukićeva gramatika. Tada napokon hrvatski jezik postaje i službeni jezik u Hrvatskome saboru. Sve dotada službeni jezik u Hrvatskome saboru bio je latinski jezik koji je mogao poslužiti za očuvanje nacionalnog identiteta budući da je on bio univerzalni jezik toga vremena. Proces standardizacije hrvatskog jezika započeo je u 19. stoljeću, ali na neka neriješena pitanja trebalo je dati odgovore u 20. stoljeću. Kao što smo već istaknuli, 20. stoljeće bilo je vrijeme burnih promjena za povijest hrvatskog jezika. Možemo reći da je on u tome stoljeću prošao kroz pet razdoblja svojeg razvoja. Sada vas molim da zaustavite video zapis i zapišete tih pet razdoblja u razvoju i povijesti hrvatskog jezika 20. stoljeća. U nastavku video lekcije upoznat ćemo se sa svakim od tih razdoblja. Prvo razdoblje u povijesti hrvatskog jezika trajalo je od 1901. do 1918. godine. U tome razdoblju bilo je potrebno odgovoriti na jezična pitanja koja nisu dobila svoje konačno rješenje u 19. stoljeću. Hrvatski jezik u 19. stoljeću dobiva jedinstven slovopis i štokavsko narječje kao svoju osnovicu, ali pravopisna pitanja tada još uvijek nisu bila rješena. Ta pitanja ostaju kamen spoticanja i na prijelazu iz 19. u 20. stoljeće. Hrvatski jezikoslovci nudili su različite prijedloge rješavanja pravopisnog pitanja. Početak 20. stoljeća obilježili su hrvatski vukovci. Oni su se zalagali za pravopisno načelo piši kako govoriš, koje je u srpski jezik uveo Vuk Stefanović Karadžić, po kojemu su ti i naši jezikoslovci i dobili ime. Najznačajnija dijela toga razdoblja jesu gramatika ili stilistika hrvatskog ili srpskog književnog jezika i Brozivekovićev riječnik hrvatskog jezika. Završetkom Prvog svjetskog rata 1918. godine Hrvati stupaju najprije u državu SHS, a potom i u Kraljevinu SHS, odnosno u drugu Jugoslaviju. Život u novoj državi također je utjecao na razvoj jezika kojim su govorili. Iako je službeni jezik Hrvatske bio srpsko-hrvatsko-slovenski jezik, u praksi u javnoj uporabi u školstvu prevladavao je srpski jezik. Tek uspostavom Banovine Hrvatske 1939. godine otvaraju se mogućnosti da se govori o razlikama između hrvatskog i srpskog književnog jezika, odnosno da se istakne kako ta dva jezika nisu jedan isti jezik. Tako hrvatski jezikoslovci Petar Guberina i Kruno Krstić na koncu toga drugog razdoblja objavljuju dijelo razlike između hrvatskog i srpskog standardnog jezika. U svome dijelu jezikoslovci upućuju na razlike između hrvatskog i srpskog književnog jezika zbog kojih se ta dva jezika nipošto ne mogu i ne smiju izjednačiti.
Treće razdoblje u povijesti hrvatskoga jezika 20. stoljeća obilježila je nezavisna država Hrvatska. To razdoblje trajalo je od 1941. do 1945. Kao i u dosadašnjim razdobljima, i u njemu se može zamijetiti utjecaj državne politike na razvoj hrvatskoga jezika. U nezavisnoj državi Hrvatskoj djelovao je Hrvatski državni ured za jezik, a njegov zadatak bio je bdjeti nad pravilnom uporabom hrvatskoga jezika i očistiti hrvatski jezik od tuđica i svih stranih utjecaja. Hrvatski državni ured za jezik predložio je korijenski pravopis prema kojemu se u pisanju riječi bilježi njihov korijen. Prema tome pravilu, pridjev nastao od imenice mjesto pisao bi se mjestni, iako ga izgovaramo mjesni. 1944. izdan je i pravopis koji je propisivao takav način pisanja i on je vrijedio sve do 1945. godine kada je nezavisna država Hrvatska kapitulirala. 1945. godine Hrvatska stupa u Socijalističku federativnu republiku Jugoslaviju i tim činom započinje četvrto razdoblje u povijesti hrvatskoga jezika 20. stoljeća. Jugoslavija je trebala osigurati jednakost i ravnopravnost svih svojih naroda. Njezinim ustavom utvrđeno je pravo svakoga naroda na njegov jezik i ime. Međutim, već 50. godina prošloga stoljeća u Jugoslaviji jača politika unitarizma. Jezik je pak trebao poslužiti kao sredstvo provođenja te politike. Tako je već 1953. godine Letopis Matice Srpske anketirao hrvatske i srpske jezikoslovce i književnike o pitanju zajedničkog jezika. Od 100 anketiranih jezikoslovaca izjasnilo se samo njih 36. 22 od anketiranih 36 jezikoslovaca i književnika izrazilo je potrebu za stvaranjem zajedničkog srpskog ili hrvatskog jezika. Pritom je važno imati na umu da su u većini bili srpski jezikoslovci i književnici. Slijedom te ankete, 10. prosinca 1954. godine potpisan je Novosadski dogovor. U stvaranju zajedničkog jezika svaki je jezik trebao dati svoj prinos i žrtvu. Tako službeni jezik države postaje hrvatsko-srpski, odnosno srpsko-hrvatski. Pogledajmo sada kratki video zapis o Novosadskom dogovoru. Sada zaustavite video zapis i skeniranjem QR koda ili upisivanjem adrese poveznice koja je istaknuta na slikokazu pristupite gledanju video zapisa o Novosadskom dogovoru. Nakon što smo pogledali video zapis o Novosadskom dogovoru i njegovu utjecaju na hrvatski jezik u 20. stoljeću, pročitat ćemo i njegov tekst koji je objavljen na mrežnim stranicama Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje. Da biste to mogli učiniti, ponovno zaustavite video i skenirajte QR kod koji se nalazi na slikokazu ili zapišite u svoj pretraživač adresu poveznice na mrežnu stranicu Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje. Nakon što ste pročitali tekst Novosadskog dogovora, pokušajte odgovoriti na pitanja koji jezik prema njemu postaje službeni i zajednički jezik svih naroda u Socijalističkoj federativnoj republici Jugoslaviji, koja se pisma ravnopravno uvode u uporabu i koji se jezični priručnici trebaju izraditi za zajednički jezik. Prema zaključcima Novosadskog dogovora, narodni je jezik Srba, Hrvata i Crnogoraca jedan jezik, pa je stoga i književni jezik nastao na temelju toga narodnog jezika jedinstven jezik s dvama izgovorima, jekavskim i ekavskim. Ime je toga jezika hrvatsko-srpski, odnosno srpsko-hrvatski jezik.
Time se ne negira samo postojanje hrvatskog jezika, nego se on izjednačuje s drugim njemu bliskim i sličnim južnoslavenskim jezicima. Novosadskim dogovorom latinica i ćirilica postaju dva ravnopravna pisma u Jugoslaviji. To je značilo da su se i Hrvati i Srbi morali služiti dvama pismima, što se u prvome redu provodilo školskom nastavom. Tako Hrvati počinju pisati ćirilicom. Znamo da je hrvatska srednjovjekovna kultura bila tropismena i da su neki hrvatski spomenici pisani posebnim oblikom hrvatske ćirilice, ali sve do novosadskog dogovora ćirilica nikad nije bila pismo koje su Hrvati službeno upotrebljavali u pisanoj komunikaciji. Njime im je ona nametnuta kao pismo koje moraju upotrebljavati u službenoj komunikaciji. Još jedan od zaključaka novosadskog dogovora bila je potreba da se izrade pravopis i riječnik hrvatsko-srpskog, odnosno srpsko-hrvatskog jezika. Njima se trebala uspostaviti pravopisna i leksička norma novouspostavljenog zajedničkog jezika. Nakon novosadskog dogovora u Jugoslaviji jača srbizacija, pa je 1960. godine izdan pravopis hrvatsko-srpskog, odnosno srpsko-hrvatskog jezika. Dvije matice imale su zadatak napisati zajednički riječnik hrvatsko-srpskog jezika u kojemu će se uspostaviti zajedničko nazivlje novostvorenog jezika. Hrvatski jezikoslovci bili su nezadovoljni odnosom države prema jeziku, pa je tako s ciljem očuvanja svijesti u hrvatskom jeziku 1962. godine počeo izlaziti časopis Jezik. Njegov prvi urednik bio je ugledni jezikoslovac Ljudevit Jonke, a u njemu su se objavljivali radovi o hrvatskom jeziku i o njegovoj povijesti. S obzirom na to da je nezadovoljstvo hrvatskih jezikoslovaca i intelektualaca prema odnosu službene države prema hrvatskom jeziku sve više raslo, oni su 17. ožujka 1967. godine u zagrebačkim novinama Telegram objavili deklaraciju o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika. Deklaracijom su najprije istaknuli kako je neotuđivo pravo svakoga naroda da svoj jezik zove svojim imenom. Tekst su deklaracije svojim potpisom poduprle brojne hrvatske kulturne ustanove, a neke su od njih Matica Hrvatska i Hrvatsko filološko društvo. Tom deklaracijom zapravo željelo se ukazati na pritisak nametanja srpskog jezika hrvatskoj jezičnoj praksi. Maćehinski odnos države prema hrvatskom jeziku potvrdila je i sama osuda koju su doživjeli i deklaracija, ali i njezini tvorci. Predlažem da pročitamo tekst deklaracije o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika i pokušamo odgovoriti na pitanja što su zahtijevali njezini potpisnici i tko su oni zapravo bili. Kako biste to mogli učiniti, molim vas da ponovno zaustavite video lekciju i skenirate QR kod prikazan na slikokazu ili u svoj pretraživač upišete adresu poveznice na mrežnu stranicu instituta. Osim što deklaracijom ukazuju na neotuđivo pravo svakoga naroda da svoj jezik zove svojim imenom, hrvatski jezikoslovci njome zahtijevaju i da se ustavnim pravom utvrde jednakost i ravnopravnost svih četiriju jezika u Jugoslaviji – hrvatskog, srpskog, makedonskog i slovenskog. Nužnim smatraju i da se osigura dosljedna primjena hrvatskog jezika u školama i u političkom i javnom životu. Nakon objave deklaracije Hrvati su odustali od zaključaka novosadskog dogovora. Već 1971. godine Stjepan Babić, Božidar Finka i Milan Moguš objavljuju hrvatski pravopis koji je utemeljen na načelima hrvatske jezične tradicije. Budući da je pravopis oponirao službenoj državnoj politici zajedničkog jezika,
bio je zabranjen i prije nego li se njime počelo poučavati. Taj pravopis poznat je i pod imenom Londonac, jer su ga hrvatski emigranti u Londonu objavili u 100.000 primjeraka i na taj način on je postao dostupan Hrvatima i u domovini i u dijaspori i vrlo često su ga hrvatski emigranti donosili u Hrvatsku te se njime pisalo i on se provodio iako službeno nije bio u uporabi. Danas pak možemo reći da su deklaracija i događaji nakon nje ukazali na želju i potrebu hrvatskog naroda i za samostalnošću, ali i za slobodnim iskazivanjem nacionalnog identiteta, što im nije bilo dopušteno u komunističkoj Jugoslaviji. Osamostaljenjem i uspostavom Republike Hrvatske, hrvatski jezik postaje njezinim službenim jezikom, a latinica službenim pismom. To je definirano i samim Ustavom Republike Hrvatske. A 90. godina pišu se različiti normativni i savjetodavni priručnici kako bi se uspostavila, održala i očuvala norma hrvatskog jezika. Tada se posebna pozornost pridaje razlikama leksičkim ponajprije između hrvatskoga i srpskoga jezika, jer je više desetljetna povezanost tih dvaju jezika ipak ostavila trag u hrvatskom jeziku. Danas pak svi znamo da se hrvatski jezik susreće s novim izazovima. Najprije trebamo spomenuti ono što vjerujem već i svi vi znate, da je hrvatski jezik ulaskom Hrvatske u Europsku uniju postao i jednim od službenih jezika te zajednice. Danas se ono suočava s nekim novim izazovima koji su zapravo i plod globalizacije koju svi zajedno živimo. Na nama je da ga čuvamo, da ga štitimo i da ga očuvamo kao sredstvo kojima smo stoljećima uspjeli čuvati svoj nacionalni identitet i u razdoblju kada nismo imali vlastitu državu. Baš zato svake godine od 22. veljače do 17. ožujka obilježavamo različitim događajima mjesec hrvatskog jezika. Ti nadnevci označuju važna mjesta u njegovoj povijesti. Prvi dan kada je 1483. tiskana prva knjiga na hrvatskom jeziku, bio je to misal po zakonu rimskog dvora, a drugi 17. ožujka kada je 1967. godine, kao što smo već danas i naučili, objavljena deklaracija o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika. Nadam se da smo nakon današnje video lekcije svi bogatiji za neku novu spoznaju o važnosti očuvanja i brige za hrvatski jezik. A to ćemo najbolje učiniti učenjem i poštovanjem njegove norme. Stoga vam za domaću zadaću dajem zadatak da učite pravila hrvatskog standardnog jezika kako biste njime što bolje ovladali i što uspješnije komunicirali. Na samome kraju zahvaljujem vam što ste aktivno sudjelovali u današnjoj video lekciji i srdačno vas pozdravljam.